Poštovani gledatelji Večernjeg lista, dobar vam dan i dobrodošli u našu još jednu emisiju. Naši današnji gosti su gospođa Ankica Knezović i Miljenko Hajdarović. Vi ste zapravo samo mali dio grupe nastavnika koja je u Hrvatsku donijela 2 srebra. Kad govorimo o 2 srebra, onda to moramo malo precizirati. Na međunarodnom natjecanju Belma vaši udžbenici koji ste pisali nagrađeni su i svrstani zapravo u jedan izvrstan obrazovni materijal. Vaš je iz New Building Blocks 3 udžbenika koji je dio serije udžbeničke za učenje engleskog jezika u osnovnim školama, koja se radi već od samih početaka ranog učenja u Hrvatskoj engleskog jezika. I evo, Best European Learning Material Award, srebro, je jedna lijepa potvrda u međunarodnom kontekstu dugogodišnjeg rada cijelog tima, ne samo naravno. Ja sam ovdje predstavnik autora i koja zapravo već više od 20 godina uveseljava učenike u osnovnim školama i po onome što čujem i naše kolege, nastavnike i nastavnice, tako da ovo je samo jedna lijepa potvrda. A vi ste jedan od autora udžbenika povijesti, također za osnovne škole. Da, ja sam ovdje u dvostrukoj ulozi zapravo. Ja sam ovdje i kao autor, dio autorskog tima, ali i kao urednik ove cijele serije koja se zove Vremeplov. Izdavačka kuća Profil Kled već duži niz godina izdaje tu seriju Vremeplova kroz više reformi koje su se već u hrvatskom školstvu dogodile. A ja sam tu od kada je zapravo krenula ova posljednja reforma Škola za život, kada smo zapravo tu seriju Vremeplova probali nanovo izmisliti i prilagoditi novim uvjetima koje traži reforma Škola za život. Što je tako posebno u ta 2 udžbenika da su međunarodni stručnjaci odlučili reći da je taj udžbenik, da su ti udžbenici zapravo najbolji? Pa meni bi bilo interesantno čuti ono što se na engleskom kaže from the horse's mouth, znači iz prve ruke, što naravno nije moguće. Ono što smo mi iščitali u recenzijama udžbenika, u našem slučaju New Building Blocks 3, znači osvrnulo se na razne kriterije, primarno naravno sadržaj i metodička zapravo kvaliteta nastavnih cjelina u tom udžbeniku. Isto tako pročitala sam dosta osvrta na grafički izgled, suvremeni grafički izgled, ilustracije, znači vizualnu atraktivnost udžbenika. Isto tako raznovrsnost aktivnosti koje su ponuđene u tom udžbeniku za nastavnike i za učenike, a možda čak i za roditelje kad žele raditi s djecom kod kuće. Isto tako jedan od kriterija je znači ne samo međupredmetni sadržaj, nego nekakva uključivost koja je, evo sad, rekla bih buzzword i u obrazovnom kontekstu, a mi smo to zapravo lansirali u našoj seriji već od samih početaka. Međukulturalnost, naravno digitalizacija, dostupnost digitalnih sadržaja, znači to je Easy platforma koja nudi znači sadržaje i na toj digitalnoj platformi. I mislim da je to u najkraćim crtama što sam ja pročitala da su zapravo recenzenti prepoznali. Između ostalog za sam udžbenik i povijesti kažu da je zapravo objedinio i elemente kritičkog mišljenja, ali da je i na jednu višu razinu podigao te međupredmetni sadržaj, naročito građanski odgoj. Kako je zapravo bilo kreirati takav udžbenik? Pa samo malo da nadopunim i kolegicu vezano uz prijašnje pitanje. Dakle, na razini Europe postoji Europska organizacija izdavača edukativnih materijala. I oni od 2009. godine zapravo organiziraju tu nagradu Belma. I to je jedan zapravo poduži proces. Uvijek negdje na proljeće oni raspišu natječaj gdje se izdavači mogu prijaviti.
i onda počinje taj proces gdje mi moramo prvo udžbenik detaljno opisati, poslati primjerke i onda zapravo tijekom narednih mjeseci oni se organiziraju po kategorijama, postoje 4 kategorije od nižih razreda osnovne škole čak i vrtića pa sve do kraja srednje škole. I onda naprave recenzentske timove i ti recenzentski timovi, svaki udžbenik ili taj udžbenički komplet dobije po 3 recenzenta. Mi naravno ne znamo ko su oni poimenično jer se radi o takozvanim slijepim recenzijama i oni zapravo uđu, ja bih čak rekao puno dublje nego sam ja i očekivao. Možda iz engleskog jezika sam očekivao da će ući dublje, ne toliko iz povijesti jer je ipak napisana na hrvatskom jeziku, a onda u tim povratnim komentarima oni su stvarno pronašli puno elemenata, ono što ste spomenuli, i kritičkog mišljenja i te međupredmetne povezanosti sa međupredmetnim temama i to je upravo ono što oni i traže. Znači traže da u tom didaktičkom aparatu postoji ta interkulturalna kritičko mišljenje i građanski odgoj, što je naravno vrlo važno trenutno i na europskoj razini. I oni što su tražili u našem udžbeniku je upravo to način korištenja, kako smo pristupili osnovnom tekstu, što je tu od povijesnih izvora, što od slikovnih, što od tekstualnih, kako su ti materijali popraćeni pitanjima i ono što je zapravo najbitnije i vrlo je važno što se tiče povijesti je da se pomakne ta usredotočenost na sam sadržaj, na to što učenici rade s tim sadržajem, odnosno kako je oblikovan proces rada, koja su pitanja postavljena, kako bi učenici zapravo mogli samostalno istraživati i uz pomoć učitelja dolaziti do samostalnih zaključaka. I ono što je, mislim to smo i prije razgovarali, dosta se u Hrvatskoj sada spominje i to postaje već nekakav moto, takozvana promjena paradigme, ali ta paradigma se zapravo mijenja već dugi niz desetljeća gdje učenik zapravo otkriva svoje vlastite zaključke i ti njegovi zaključci mogu biti i krivi i točni, ali upravo je taj proces učenja, traženja, zaključivanja vrlo važan u njegovom radu s materijalima. Kako je upravo u takvim situacijama važna priprema nastavnika, odnosno razina na koju će on baratati sa takvim novim materijalama i u konačnici kako će moći ocijeniti takvog učenika. To nije sad ono što se dogodilo i kada, pa da imate točan, netočan odgovor. Ovdje je ipak njihov rad u kojem mi moramo dati tu naučiti ih toj širini najprije. Da, ja bi se sad nadovezala opet na ovo, prostite što sam vas prekinula, što je kolega spomenuo. Ja mislim da ta nova paradigma o kojoj se govori zapravo prebacuje fokus u nastavnom procesu s nastavnika na učenika. Znači mi smo, vjerujemo svi ovdje prisutni, možda navikli na nekakav pristup u nastavi gdje je u centru tog nastavnog procesa ili sata nastavnika, ne učenik, i učenik onda zapravo je na temelju nekakvog reproduciranja tog materijala vrlo često mehaničkog i pasivnog ocijenjen. Međutim, ne samo od kurikularne reforme, ja bih rekla da i od prije u engleskoj metodici je to tradicija. Znači, kao prvo jedan komunikacijski pristup, razvijanje kritičkog mišljenja, poticanje. Ne volim koristiti kada razgovaramo hrvatski i engleske izraze, ali mi je najbolji u ovom kontekstu, znači learner-centered approach, znači naglasak je na učeniku. Dakle, sadržaj u udžbeniku, ja vjerujem i iz povijesti, kao i u našem iz engleskog jezika, je da zapravo se taj fokus nastavnika prebacuje na učenika. Aktivnosti su takve, razreda nastavnih cjelina su takve da učenik je zapravo pripremljen za samostalno raditi na projektima, na zadacima koje radi kod kuće, na timskom radu tijekom nastavnog sata. I onda je zapravo nastavnik tu samo nekakav facilitator, znači on ih vodi kroz taj proces, ali nije da je ono glavni autoritet
autoritet i idemo pisati riječi na ploču ili činjenice. Dakle, on je voditelj kroz taj jedan interaktivni proces učenja. Ja mislim da je to zapravo najveća vrijednost kurikularne reforme. Vi ste se htjeli nadovezati? Pa ono što sam zapravo htio reći je da povijest se na neki način traži. Dugo vremena smo robovali iznimno velikoj količini sadržaja i mi smo u ovom udžbeniku zapravo htjeli upravo to promijeniti. Smanjili smo količinu tog takozvanog osnovnog teksta, gdje se zapravo prepričavaju povijesni događaji, a dali smo puno više tekstualnih slikovnih izvora. Tu je ono gdje zapravo prema nahođenju učitelja, kako je njegov razred raspoložen, kako su njegovi učenici raspoloženi, on može više ili manje ući u proučavanje tih materijala. I onda tu zapravo razvijeti taj učenički osjećaj i vještinu učenika da oni prepoznaju informacije, posebno ako gledamo kakav je današnji svijet sa puno fake news, dezinformacije i slično, nama je jako važno da učenik upravo nauči razmišljati, prepoznavati različite perspektive događaja i tu zaključiti što bi moglo biti dobro ili krivo. I čak recimo imamo kod nekih događaja za isti događaj više izvora iz različitih kuteva gledanja, kako bi to onda upravo se izvlačili ti zaključci, aha, ovo je točno zato jer, a ovo nije točno zato jer, i kako bi učenici zapravo prepoznali te razine. Nisam toliko star, ali kad sam išao ja u školu, učitelj je još uvijek bio taj centralni fokus. On je bio sveznajući Bog koji je nizao informacije i još je cijeli taj niz informacije bio u udžbeniku. Sada je zapravo uloga učitelja da on usmjerava učenika. Učitelj apsolutno ne mora biti sveznajući Bog, ne mora sve znati, ali ono što ste pitali, učitelj se zapravo priprema za svoju nastavu. I ono što zapravo je bila i što je bio veliki doživljaj u mom životu je kada mi je učenik postavio pitanja na koja ja nisam znao odgovor. I tu je zapravo ta prilika za rast i mene kao učitelja i prilika za rast učenika, jer onda i zajednički možemo neke stvari istražiti. Učitelj jest stručno pripremljen, završio fakultet, on ima veliki spektar znanja iz svoje znanosti, iz pedagogije, didaktike i metodike, ali taj još dodatni element zajedničkog otkrivanja nekih novih stvari je vrlo važan. I to je ono što smo mi još dodatno probali u ovom udžbeniku napraviti, u ovoj seriji. Učeniku je svaki udžbenik novi, jer se prvi put susreće s njim, osim ako. Kod učitelji su već dosta naviknuti na nekakvu klasiku što postoji u udžbenicima. Posebno što se tiče udžbenika povijesti, već si mogao pretpostaviti, aha, tu bi mogao biti takav tekst ili takva ilustracija. Mi smo si kao grupa autora, ja kao urednik, smo si postavili zadatak, ajmo mi pronaći neke nove materijale, neke nove povijesne tekstove, neke nove povijesne ilustracije, tako da taj doživljaj prolaska kroz povijesne događaje bude novi i za učitelja. I tu smo isto dosta uspjeli u tome. Oba udžbenika prati i digitalni sadržaj, odnosno digitalni materijali. Što je posebno u tim digitalnim materijalima? Da li ste radili nešto neobično, nešto drugačije, možda neke virtualne ture, recimo vi iz povijesti ili vi neke kvizove iz engleskog? Da, apsolutno. Mislim, kao prvo, cijeli sadržaj iz udžbenika je dostupan, znači, u digitalnom obliku, u smislu stranica iz udžbenika i onda one zapravo se, ja bih rekla, digitalno pokreću u tom formatu gdje naravno učenici mogu kod kuće pristupiti u svakom trenu, ali na nastavnici tom sadržaju i ja bih rekla da je on komplementaran ovom. Znači, nije digitalni format, to je samo format. Ali zapravo ako on ne prati nekakve metodičke postavke udžbenika, onda zapravo te dvije cjeline žive svaka sama za sebe. Ovdje mi smo išli na zapravo komplementarnost u nekakvoj osnovnoj ideji printanog i digitalnog sadržaja, a kažem, digitalni je zapravo samo drugi format. Ja vrlo često znam naglašavati da djeca danas
danas učenici, studenti su izloženi non stop digitalnom sadržaju. Znači, tu bih se referirala opet na kolegu i na tu promjenu paradigme. Mislim, mi možemo ne znam kakav sadržaj digitalizirati najsuvremenijim metodama, što u Profil Kletu se puno uložilo u te sadržaje na platformi Easy. Međutim, ako nastavnik se ne pripremi znači mentalno i ako idejno ne posloži sat tako da uklopi taj digitalni sadržaj u svoju nastavu, onda zapravo taj digitalni materijal ostaje neiskorišten. Dakle, digitalizacija bez promjene paradigme u smislu pripreme sata nastavnika ali i učenika zapravo ne funkcionira. Tako da su to komplementarni pojmovi po meni. Kod vas udžbenik iz povijesti? Pa hvala vam na tom pitanju. Što se tiče digitalnih sadržaja, mi smo u Profil Klet razvili vlastitu aplikaciju gdje smo željeli postići, rekao bih, 3 stvari. Jedna je to proširenje sadržaja na način da učenik može opet imati neko novo iskustvo kada koriste naše sadržaje koje je malo drugačije od udžbenika. Negdje su ti sadržaji potpuno novi koji uopće u udžbeniku nisu zastupljeni. Druga stvar koju smo sa Easyjem htjeli postići je interaktivnost. Ono što ste spomenuli, evo čisto 2 vrlo kratka primjera. U 5. razredu govorimo učenicima o Egiptu, spomenjamo piramide. Naravno u udžbeniku tu može biti fotografija piramida, naravno postoji opis, a onda u ovom interaktivnom dijelu online učenici mogu pogledati tu piramidu sa svih strana, pogledati unutrašnjost, skinuti gornji sloj, pogledati kako sada izgleda, kako je izgledala prije, i ta interaktivnost zapravo povećava njihov doživljaj prošlosti kako bi je lakše mogli i opisati, na neki način doživjeti. Treća stvar koju smo pokušali postići, i mislim da u nekoj mjeri jesmo, je ta povratna petlja, taj automatski feedback, gdje mi zapravo kroz recimo neke naše interaktivne blokove učenici mogu samostalno koristiti te materijale, i onda tu postoje pitanja i razni drugi interaktivni blokovi gdje učenici odmah dobiju povratnu informaciju. Tako da oni mogu samostalno istraživati, postavljaju se im pitanja, oni dobiju povratnu informaciju da li je to točno ili krivo ili što moraju napraviti, i onda dalje napreduju kroz to gradivo. Tako da je taj digitalni sadržaj jedno proširenje od onoga klasičnoga što je bilo u udžbeniku. Vi ste bili sudionik zapravo prvoga tima kurikularne reforme. Od ideje do danas, što je zapravo ostalo od onog prvog početnog koraka reforme obrazovanja? Da, ja sam bio dio prvih onih radnih skupina koje se često nazivaju Jokićeva reforma, kada se to još zvalo cjelovita kurikularna reforma, i kada je zapravo cijeli taj proces bio puno širi i treba je voditi značajnijim promjenama nego se to sada zapravo dogodilo. Ne bih rekao baš preko noći, ali dosta iznenada odjedanput se cjelovita kurikularna reforma pretvorila u školu za život, i ono što je uzeto je zapravo samo promjena kurikuluma. Novi predmetni kurikulum i u osnovnoj školi i u gimnazijama, tu isto, to je doslovce bilo preko noći, se zaboravilo na strukovne škole gdje sada imamo jako puno raznih eksperimentiranja i nemamo niti viziju što će se dogoditi sa strukovnim školama u narednih ne znam koliko godina. I ono što je još isplivalo kao bonus su te međupredmetne teme, a međupredmetne teme su negdje na pola puta zbog toga jer nikad nije provedeno međupredmetno usklađivanje. Ono što je zapravo se trebalo dogoditi da stručne skupine, da učitelji iz različitih predmeta sjedu zajedno i onda da zapravo vidimo na koje načine se možemo više povezati kako ne bi učenici na jednom predmetu učili recimo samo geografiju, stavili geografiju u ladicu, otišli na povijest i onda iz druge ladice uzeli povijest i to nema toliko međusobne veze. To se naravno pokušava već desetljećima povezati, ali zapravo sustavno se to nikad nije dogodilo. I recimo evo na primjeru povijesti djeca krenu istraživati povijest 3. 4. razred priroda i društvo, ulazi duboko u nacionalnu povijest, uče sve knezove i onda
ulaze u 5. razred, opet počinju sa povijesti, u 6. razredu opet uče te knezove, ali ih uče manje nego su ih učili u 4. razredu. I onda kad dođu u srednju školu, opet u 3. seriji, opet idu ponavljati povijest. To su recimo neke stvari koje se nisu promijenile i recimo povijest je i dalje jako, jako opterećena upravo sadržajem, jer što god da se događa u društvu, bilo da se radi o nekakvom političkom događaju ili nekakvom društvenom događaju, uvijek se pojave sugovornik koji kaže da, i to bi trebali staviti da bi djeca uče iz povijesti. I to se stvarno toga nakupilo. Engleski jezik, za razliku od povijesti, nije toliko opterećen. Nema tih problema. Da, nije opterećen sadržajem. Što više, naša djeca bolje znaju engleski nego hrvatski jezik. To pokazuju ne samo rezultati u osnovnim školama, nego u konačnici i na maturi. Koliko je to loše za nas? Ili nije? Pa gledajte, to kad neko kaže dobro znaju, ja ću jednu iskoristiti anegdotu iz praktičnog iskustva. Vrlo često su mi znali roditelji doći i reći, čujte, znate, on vam praktički govori engleski ko hrvatski, a tek ima 7 godina. Šta on zapravo nauči ovdje? Ja kažem, pa znate, gledajte, ne znam ili ja još uvijek učim. Tako da mislim da je to nekakva floskula da zapravo djeca danas bolje znaju hrvatski nego engleski. Mislim da su jednostavno engleski nego hrvatski. Engleski nego hrvatski. Mislim da su više izloženi sadržajima na engleskom jeziku zbog razvoja informacijske tehnologije, interneta, gledaju serije, filmove, crtiće, dakle ovisno o talentu zaista mogu vrlo brzo razviti, odnosno doći do te razine engleskog jezika što je prije trebalo možda, ne znam, cijela osnovna škola ili ne znam, čak i srednja. Tako da ja mislim da svaki strani jezik koji se ima prilike naučiti u relativno respektabilno kratkom roku, ako je to moguće, svakako plus, ali nikako zanemarujući materinji jezik, to mi se ne čini. Tako Dobro. Da evo, mislim da to baš da nekako možda nije najtočnija tvrdnja. Dobro, i za sam kraj, vidim imate ovdje rekvizit sa sobom. Da. Postoje negdje po strani, on je važan zato jer... Ovo je, ja mislim, najvažniji lik u cijeloj priči, znači to je Roni, glavni lik cijele serije, koja je naravno prepuna drugih interesantnih likova, i ono što mislim je da zahvaljujući Roniju, a ne možda samo filmovima i serijama, da su generacije učenika zapravo jako dobro engleski jezik naučile i zavolile od samih početaka, tako da mislim da Roni je tu apsolutno igra veliku ulogu i mislim da ja bi tu spomenula, žao mi da se procesa samog stvaranja udžbenika nismo možda imali vremena dotaknuti, ali naš genijalni ilustrator Tomislav Zlatić, ja mislim da je isto ima veliku zaslugu zbog atraktivnosti ove serije i zapravo omiljenosti Ronija među djecom, ali ja bih rekla i među nastavnicima. Tako da stvarno, evo, pozdrav od Ronija svima koji nas gledaju i prate. Hvala vam lijepo, još jednom čestitke na srebrnoj medalji i srebrnoj nagradi. Hvala na vašem današnjem gostovanju. Hvala vam. Poštovani gledatelji, hvala vam lijepa i doviđenja.